I ovo je četvrtak na Osječkoj tržnici, zeleni četvrtak. Iako je vrijeme jako tmurno, danas je ovdje veselo i zabavno. Raskošna i bogata u pjesmama, Slavonija živi skromnije i tiše nego li to njeno srce želi, a priroda nudi. Ipak, držeći se one misli globalno, djeluju lokalno, svaki naš mali, lokalni pomak može donijeti nešto za opću dobrobit. Danas predstavljamo udrugu Plodovi Panonije koju pratimo već 2 godine. To su žene koje su se udružile u jednom projektu Hrvatskog zavoda za zapošljavanje kojima je pružena određena edukacija i pomoć da pokrenu svoje male poljoprivredne projekte vezano uz plastenike koje su dobile uz edukaciju i male vrtove. Zapravo radi se o pravim gradskim snašama. Većina njih živi zapravo u gradovima, prigradskim naseljima i vidjeli su svoju neku šansu, ne toliko za puni posao koliko za neku nadopunu da živnu, da startaju iz nečega. A mi smo zbog toga ovaj četvrtak posvetili njime i da to bude poruka i drugima, da podignemo motivaciju da ova naša Slavonija bude zaista tako bogata i plemenita kao što sve pjesme o njoj govore. Ovaj su impuls članice udruge spremno prihvatile. Naša udruga već evo 3. godinu djeluje na području Osijeka. Proizlazi smo iz programa Hrvatskog zavoda za zapošljavanje i pristupnih fondova Europske unije. Oni su nas financirali, imali smo obuku, obučeni smo za uzgoj voća, povrća i cvijeća u plastenicima. Tako da se u biti s tim i bavimo. Naša inače grana je da bi sačuvali staro sjemenje, da se počnu raditi naši vrtovi, da ožive vrtove, da se sačuvaju znači stare biljke, staro sjeme. Zatim imamo sad edukaciju po vrtićama i školama. Naše žene uglavnom volonterski, ali evo sad imamo i 3 uposlene preko javnih radova koje rade znači radionice u vrtićima i školama. Cilj tih radionica je djeci približiti prirodu, biljke i da zavole to, da znaju da biljka je živo biće. Prema biljci se treba kao i prema ljudima odnositi. Znači ona i treba toplinu i brigu i da dođete vidjeti i pogledati, ona raste. Tako su upoznale poljoprivredu i pokrenule proizvodnju unatoč životu u urbanoj sredini. Bavimo se proizvodnjom jagoda u plasteniku, plastenička, i imamo nešto malo voćnjaka i to mi je posao. U stambenom objektu imamo dvorište i tu smo objekat plastenik jedno 100 kvadrata. To je za početak. Dobro, proizvodimo povrće, od paradajza paprike do mljevene paprike, svih vrsta u biti što se može proizvest. Prodajemo na tržnici, na sajmovima. Najbitnije je da se voće i povrće može uzgajati bilo gdje. Na balkonima, u malim vrtovima, u ovim žardinjerama, čak i povrće i neko cvijeće, bilo bi jako lijepo. Uzgoj biljaka je terapija i za živce. Iza srce čovjek se kreće, vanije, na zraku je. Tako da bi svi, inače preporuka bila svim građanima koji imaju malo vrta, da se okrenu u tom svom vrtu, da uzgoje bar 3 biljčice. Kad vide kako raste, to je poticajno svakako. A kao što ste mogli čuti, ove su urbane snaše svojom pjesmom podržali pravi slavonski baje. Mi smo grupa, muška pjevačka skupina Baje, koja djeluje pri katoličkom glazbenom društvu Sveta Cecilija pri župi Ivanovac. Htjeli smo se danas malo pojaviti da ljudima predstavimo ono čime se mi bavimo, ono što mi pjevamo, a to su dvoglasne, odnosno troglasne stare šokačke pjesme, napjevi koji već pomalo nestaju, a evo mi ih želimo čuvati uz mnoge i muške i ženske skupine koje u našoj šokadi to rade. Ovaj spoj poljoprivrede, tradicijske kulture i urbanog okružja, barem po danas viđenom, pokazao nam je jedan od načina kako Slavonija može krenuti naprijed u neku bolju budućnost.